Osnovna škola Ante Kovačića ponovno je na sportskim susretima dočekala svoje prijatelje iz slovenskog Globoka s kojima njeguju odlične odnose, kao i s obližnjom osnovnom školom Ivana Perkovca. Danas na zadnji dan nastavne godine. Mi smo ovdje u kraju Donjem na ovom prekrasnom igralištu nogometnog kluba Mladost, koji su nas eto ugostili, i mi smo sa svim učenicima od 1. do 8. razreda došli na sportske susrete zajedno sa prijateljskom slovenskom školom Globoko i zajedno sa ekipama iz osnovne škole Ivana Perkovca u Šenkovcu. Ovo je nastavak tradicije od prije nekoliko godina kada se sportske ekipe osnovne škole Ante Kovačića redovito ovdje natjecala. Došlo je naravno do prekida radi poznatih razloga, ali eto danas smo odlučili na ovaj prekrasan jutarnji dan sve učitelje i sve učenike dovesti ovdje u kraj. Najprije se takmiče mali, dakle razredna nastava u svojim sportskim igrama, a nakon toga će viši razredi sa dvije gostujuće škole se natjecati i u odbojci i u fudbalu. Ovako, za niže razrede to su štafetne igre, od skakanja u vreći, gađanja obručom, prenašanje i točenja flaše vodom, gađanje čunjeva, graničara na kraju, a za više razrede pripremili smo na ovom terenu odbojku i fucal miješano, djevojčice i dječaci. Jedan predivan dan, puno dječice na igralištu u kraju Donjem. To nam govori da mladost imamo, da idemo dalje. A želim naglasiti da već niz godina mi je bila želja. Nekad smo imali ono na završetku školske godine druženje, odnosno aktivnosti u sportu. To su bili nogomet, košarka, lekli su štrik, pa je bilo skok udar, svašta nešto. No međutim, kako je to školstvo, ne može se puno petljati u školu, pa onda je to jednostavno jedno vrijeme i nije se događalo. Evo, hvala Bogu, danas smo tu, bili smo prije korone, kad je bila škola, osnovna škola Vrapče, danas nam je osnovna škola tu Šenkovec, Globoko sa Slovenije, i naša djeca. I danas će se malo podružiti, malo baviti sa sportom, izmijeniti nekakve pričice jedni s drugima, a najbitnije nam je da se druže bez mobitela i da jednostavno razgovare, a ne da samo po mobitelu tipka i da ništa toga. Ali evo, koliko čujemo, sve vrijeme klinci navijaju, igraju se, znači vole oni to? Vole to, samo ih treba neko voditi. Gledajte, ako ih ne vodiš, ako im ne daš podstrik, ako im ne govoriš da je to dobro, oni će sami negdje u kutu čučati sa svojim pričicom, sa svojim mislima u glavi, ništa toga. Protekla školska godina bila iznimno dobra za osnovnu školu Ante Kovačića, jer su nakon pandemijskog razdoblja ponovno mogli u punom obujmu organizirati događanja poput ovog. Naravno da smo zadovoljni, jer smo sad opet ušli eto u jednu normalnu kolotečinu, kada možemo sve svoje planirane aktivnosti i realizirati, dakle i nastavu, izvan nastavne aktivnosti, a ono čemu smo se posebno ratovali, to je izvan učionička nastava, pa i ovo jedan vid, evo, izvan učioničke sportske nastave ovdje u Zavičaju, u kraju Donjem. I kao što vidite, ovdje smo pripremili i roštilj za sve učenike i djelatnike škole, za prijateljske škole koje su nam došle u posjetu, i družit ćemo se sve do podneva. Koliko je bitno djecu izvući malo iz učionice ovak na... Izuzetno je bitno, i moram reći da su se svi radovali kada su čuli da ćemo zadnji dan nastave biti na igralištu, a ne u školi. I željela bih da to bude u buduće i tradicija. Danas je ovdje sigurno 200 učenika na terenu. Jako je bitno, naročito nakon onih godina koje smo bili sada zatvoreni, djeci treba priroda, djeci treba kretanje, premalo fizičke aktivnosti, tj. Tjelesne zdravstvene kulture je zastupljeno samom nastavom, zato ovakvi susreti i ovakve igre je za njih od izuzetne važnosti. Završetak škole i ljetne vrućine ne znači da će se učenici osnovne škole Ante Kovačića povući u svoje kuće, jer 30. lipnja započinje već uhodani projekt Ljeto u Mariji Gorici, koji će trajati do 14. srpnja.